Očekujete li vi nove krakove u aferi oko Škugora i oko INE i vjerujete li da će se ovo istražiti do kraja kada svi tokovi novca kako su Ovo je sigurno novi krak afere INA, dakle ne trebamo čekati da se on dogodi, on se dogodio. Dakle, istraživačkim novinarstvom i zapravo vrlo potkrepljenim člankom koji smo jučer imali prilike pročitati na Telegramu, vidjeli smo da se ova afera proteže ne samo na trgovinu plinom, nego i na pitanje trgovine dugovima. Ako se sjećate, mi smo od kad smo ušli u Sabor upozoravali da je pitanje nereguliranosti cijelog područja trgovine dugovima i potraživanjima u Hrvatskoj veliki problem ne samo zbog položaja građana koji završavaju u dužničkom ropstvu zbog toga, zbog kad potpadnu pod agencije za naplatu potraživanja, nego i zbog toga jer se tokovi novca koji prolaze kroz različite firme za prodaju dugova ne kontroliraju, da svatko može otvoriti bez ikakvih uvjeta tvrtku d.o.o. sa 20.000 kuna i trgovati više desetaka milijunskim dugovima na tržištu. To dovodi do toga da ne samo da takva trgovina dugovima služi potencijalno pranju novca, nego je moguće da služi i za prekrivanje kriminala ili kriminalnih radnji koje su bile počinjene. Jednako tako, mislim, mi se moramo sada zapitati što mi kao građani, ne mi kao političari, nego što mi kao građani sve moramo progutati kao bajku da bi mogli podnijeti uopće živjeti u ovoj zemlji. Dakle, mi bi kao bajku sada trebali progutati činjenicu da se gospođa Rada, umirovljenica, tak jednog utorka ili srijede ujutro digne, radi popis za kupovinu, pa kao i svaki penzioner, otiče na plac, kupit će kavu, kupit će salatu i usput, evo, kupit ću malo dugovanja Dalekovoda. Evo, baš se sjetila da taj dan se kupi dugovanja Dalekovoda. Pa će ih kupiti za 12 milijuna kuna, a prodat će ih iskusnim biznismenima koje je pretekla za gotovo duplo veću cijenu. U ovom slučaju mi se moramo zapitati koja je bila motivacija gospođe Rade Škugor, inače trgovkinje tekstilom ili tekstilnim proizvodima, da kupi dugovanja Dalekovoda i da ih u roku od niti dva tjedna uspije prodati vlasnicima, odnosno suvlasnicima jedne od najvećih plinski tvrtki za trgovinu plinom u Hrvatskoj. I da se sve to odvija preko tvrtki koje su registrirane ni manje ni više nego na Malti. Mi bi sada trebali vjerovati da je tu naravno sve po zakonu. Možda i je. Ali zašto je? Zato što su zakoni pisani tako, odnosno za određena područja nisu ni pisani, nisu regulirani, da bi se takva vrsta radnji mogla okarakterizirati kao zakonita. I mi smo već 30 godina u Hrvatskoj svjedoci zarobljavanja države na način da se omogućuje svima onima koji love u mutnom, koji peru novce, koji žele prikriti određene radnje, da to mogu raditi na način da nakon toga dođu ovako pred mikrofone i kažu sve je bilo po zakonu. Tako je i u ovom slučaju. Ovaj slučaj nam poručuje dvije stvari. Pod hitno. Trebamo ponovno regulirati trgovinu plinom i trgovinu energentima. Deregulacija je dovela do afere INA. I pod hitno trebamo regulirati pitanje trgovine dugovima od strane pravnih osoba koje njima trguju. Kad smo prošli tjedan, smo imali zakon o kreditnim institucijama ovdje u Saboru i tražili smo ograničenje i regulaciju pitanja prodaje dugova banaka dalje na tržište i onda preprodaje kuda koji. Ponovno, nitko na to nije reagirao, ponovno ministarstvo tvrdi da se tu ništa ne može napraviti. To nije točno. Mnoge države su to regulirale i mi to trebamo regulirati. Ono što ostaje kao pitanje, naravno, u ovom slučaju, je kako je baš majka čovjeka koji je odgovoran za aferu INA i za gotovo više od milijardu kuna štete koja je napravljena INI, kako je baš ona trgovala dugovima koje je trebao vlasnik najveće plinske kompanije u Hrvatskoj, odnosno najveće privatne plinske
tvrtke koje trguje plin. Kako? Kako je baš ona bila ta? Kako se baš dogodilo to da je ona, tako iskusnog biznismena, jednog i drugog, pretekla u kupovini tih dugova? I kako to da su oni pristali njoj platiti duplo više nego što je ona platila tih dugova? To su pitanja, ja mislim, koje morate pitati one koji su zapravo sudjelovali u cijelom tom poslu, a na nama ovdje je da reguliramo zakonima da se takve stvari ne događaju. Ponovit ću, postoji razlog zašto HDZ do sad to nije napravio, jer to nekome odgovara.